XS virtualni laboratorij smješten je na sveučilištu u Pragu i jedan je od više virtualnih laboratorija koje vam omogućavaju da upravljate pokusima na daljinu. Uz pokuse priloženi su opisi fizikalnih pojava i zadaci za srednjoškolce i studente. U ovom slučaju pokazat ću sučelje pokusa u kojem se proučava fotoelektrični efekt. Nakon što se pokus učita, prvo što se vidi je video prijenos, preko kojeg možete vidjeti stanje samog postava. U samom centru je vakuumska fotočelija koja se obasjava svjetlo. Sama žarulja je van vidnog polja sa lijeve strane, a između žarulje i fotočelije nalazi se upravljivo kolo sa filtrima koji omogućavaju prolaz svjetlosti određene frekvencije. Valne duljine svjetlosti koje se tako dobivaju navedene su sa desne strane. Sa desne strane sučelja nalaze se glavne kontrole mjerenja. Pri vrhu se nalazi područje za prikaz mjerenja i u ovom području možete vidjeti svaku mjernu točku koju napravite. Uzorkovanje se odvija stalno, a graf u bilo kojem trenutku možete počistiti klikom na Clear Graph kump u gornjem desnom kutu. Ispod grafa se nalaze kontrole za mijenjanje iznosa napona na fotočeliji. Iznos napona se određuje pomoću slajdera koji se može pomicati ručno ili se iznos napona može napraviti automatski. Klikom na gumb Start na fotočeliju se primjenjuje pilasti napon koji se kontinuirano mijenja od -3 do 1 V, što vam omogućava automatsko skupljanje podataka. Automatsko skupljanje podataka možete prekinuti u bilo kojem trenutku sa gumbom Stop, a iznos napona se sam od sebe resetira na početku svakog ciklusa. Odmah ispod kontrola za napon nalaze se gumbi za odabir filtara. Klikom na željeni gumb namješta se filter koji propušta svjetlo određene valne duljine. Filtr F1 do F5 propuštaju svjetlost sa žarulje, dok filtar F6 blokira svjetlost prema fotočeliji. Pored gumbiju nalazi se indikator koji govori koji se filter trenutačno koristi. Na grafu ćete uočiti da su točke za svjetlost različitih valnih duljina drugačije obojene. Na dnu se nalaze kontrole za spremanje podataka mjerenja. Klikom na gumb Start Measurement podaci se iz mjerenja spremaju i mogu se izvesti u drugi program za obradu. Mjerenje počinje kada se žarulja zagrijela, tako da prvo provjerite da li je sve u redu. Trebalo bi pisati i koliko vremena imate za mjerenje, pošto se žarulja nakon nekog vremena sama gasi kako se ne bi pregrijala. Prije nego što budete mijenjali filtre ili iznos napona, kliknite na gumb Start Measurement kako bi se podaci bilježili. Nakon toga možete odabrati jedan filter i pokrenuti automatsko mijenjanje napona. Mjerenje se na sličan način ponavlja za sve filtere. Prikaz u ovom videu je ubrzan 4 puta, mjerenje traje par minuta za sve valne duljine. Kada ste obavili željena mjerenja, kliknite na Stop Measurement gumb koji će usnimiti trenutačno stanje na gornjem grafu. Klikom na gumb Export pri dnu ekrana, podatke možete dobiti u tabličnom obliku koji se može dalje obrađivati u Excelu. Ovaj konkretni pokus se može koristiti u nastavnim jedinicama vezanim uz valno-čestičnu prirodnu svjetlosti i fotoefekt. Ovaj pokus daje pregrš podataka koji se mogu analizirati. Na internetu se može naći i druge mjerne postave poput ogiba elektrona, radar Fortovog rasprošenja i drugih. Za korištenje nužno je imati računalo sa vezom na internet, s time da većina virtualnih laboratorija također zahtjeva instaliranu Java na računalo. Prednost virtualnih laboratorija je ušteda vremena i novca. Treba će vam neko vrijeme da se upoznate sa sučeljem pojedinog pokusa, ali ne trošite vrijeme na fizičko postavljanje aparature te uzimanje podataka automatizirano. Virtualni laboratoriji vam često daju pristup dosta skupoj opremi. Nedostatak je to što je izbor pokusa danas na internetu ograničen, te često nemate puno kontrole nad samim pokusom. Ovo varira od izvedbe. Također, većina pokusa je izvedena tako da kontrolu vrši samo jedna osoba, u pravilu nema mogućnosti da više učenika izvodi isti pokus istovremeno. Može se desiti da zbog tehničkih poteškoća virtualni laboratorij ne bude uvijek dostupan, nažalost nisu svi jednako revno održavani.